Poštovani prijatelji i dragi moji s moje gore listovi li i muškog i ženskog roda, kako je fra Mirko rekao, ja sam po svojim roditeljima i djedovinom iz Cetinskog kraja, po ocu iz Potravlja, po majci iz sela Vučipolja. Današnja naša tema sve nas povezuje, bili iz Vučipolja, iz Velikog Trgovišća, iz Slavonije ili iz Osijeka. Povezuje nas jedna obljetnica za cijelo jednog od najznačajnijih simbola u povijesti nacionalne povijesti hrvatskog naroda. Kao što svi znamo, riječ je o dr. Franji Tuđmanu, čovjeku koji je utemeljitelj i onaj koji je najvećim svojim dijelom dao jedan neizmjeran prilog stvaranju suvremene hrvatske demokratske države. Ja vjerujem da smo mi puno toga na televiziji vidjeli, da smo pročitali i čuli gdje je sve dr. Slobodan Lang bio, što je sve radio. Sinjanki, sinjani, pozdravljam vas. Bilo bi mi fascinantno kad bi vam pričao o sudbini hrvatskog naroda koji sam vidio u zadnje 4 dana, gdje sumnjam da bi se dugo vremena razišli da sada govorimo o tome što se događa u ova zadnje 4 dana, o čemu ne znate ništa. Ali eto, ja ću biti manje učen od mog prijatelja. Ja sam liječnik. I ja temeljim svoj rad, prvo što ja strogo uvažavam o povijest i osobno obiteljsku. S tim da mi nemamo stav koliko se smije gledati u povijest i kad se zaboravimo. A ne vjere, jer to znači odbaciti 10 zapovjedi. Državu se mora imati, jer onda nema ni vjere. U našem slučaju, u toj odgovornosti za državu mi imamo, i kada govorimo o toj odgovornosti za državu, predsjednik Franjo Tuđman... Lijepo, ja sam stvarno nisam, ono vas kažu da vlači, nisam trepnio, niste bili niti malo dosadni, a puno smo toga čuli i hvala vam lijepa. A sada dajemo riječ sinu pokojnog našeg predsjednika doktora Tuđmana, profesoru doktoru Miroslavu Tuđmanu. Dame i gospodo, štovani domaćini, Franjo, hvala najljepša na ovoj prilici da večeras možemo govoriti o ovoj temi, vama, Matici Hrvatskoj, svima vama na vašem vremenu. Već je bilo dosta rečeno, meni ostaje relativno malo vremena, jer mislim da je običaj ovdje da se nakon ovih uvodnih riječi ostavi prostora i vremena za pitanja i za razgovor. Tako da bi ja ovoj temi, dr. Franjo Tuđman, 2009. 10 godina poslije, rekao možda tek nekoliko napomena. Da se pokuša dostignuća 90. godina politikom detuđmanizacije Hrvatske, te proizvodnjom hrvatske krivnje, kako za Domovinski rat, kao projekt udruženog zločinačkog pothvata, ali isto tako i sa tvrdnjom o krivoj politici prema Bosni i Hercegovini radi navodno podjele Bosne i Hercegovine i stvaranja Velike Hrvatske. Trebamo prvo postaviti pitanje što je to iz... Zašto se ili kako se moglo dogoditi da je dr. Franjo Tuđman, povjesničar Franjo Tuđman, postao ključnom osobom za stvaranje Hrvatske države 89. godine, kada je on bio čovjek koji je 20 godina bio u potpunoj izolaciji. Jedan od zadnjih nastupa imao je u Matici Hrvatskoj u Metkoviću 71. godine, a potom je bio 20 godina u izolaciji u zatvoru 72. godine, pa u zatvoru suđena 3 godine 80. godina, pa onda sa 5 godina zabrane javnog nastupa,
Tako kad je u veljači 89. godine nastupio u Društvu književnika Hrvatske, da je Anto Nobilo, tadašnji tužitelj Hrvatske, podigao optužnicu protiv njega. Kako možemo objasniti tu činjenicu da je, znači, on u kratko vrijeme, u godinu dana, stvorio stranku, na prvim višestranačkim izborima pobjedio i onda ostvario sve ovo što je prije rečeno? Čini mi se da su to barem tri razloga koja ga čine različitim od ostalih, od svih onih koji su kroz povijest se žrtvovali, davali živote i ulagali svu svoju strast i energiju u stvaranje Hrvatske države. Za razumijevanje i za današnje prilike to mišljenje da Europa ima, Europska, današnja Europska unija, prije toga Europska zajednica, prije 40 godina on je govorio, pisao o savezu suverenih država, jer je to koncept Europe i to je razlog zašto se išlo rušiti predsjednika Tuđmana, odnosno onaj HDZ kojim je on bio na čelu, odnosno politika koja je tada stvorila Hrvatsku državu i koja je rađena. Mi svi dobro znamo, jedna država, jedna politika u nekom drugom smjeru. Preusmjerila na falsifikatima, na neistini ili fabricirala na poluistinama ili parcijalnim istinama. Nemam ispričanje se bavi, ja sam to pisao sa stajališta informacijske znanosti, ali je argumentacija politička i povijesna s obzirom na prilike od psihološkog rata, specijalnih operacija za vrijeme Domovinskog rata i onda informacijskog rata koji se zbiva nakon 95. Pa do danas, vezano za tu politiku i do ovih promjena. Mijenja mišljenje, odnosno fabricira mišljenje da bi se mogla promijeniti ta politika. S jedne strane imate to da bi se moglo hrvatske generale i dužnosnike, kako iz Hrvatske i tako iz Bosne i Hercegovine, suditi u Hagu. Prvo se bacila teza u medijima kako pravna država u Hrvatskoj nije funkcionirala, nego je bila nešto podivljeno, odnosno neobjektivno. Pa da se onda kaže, pristane da to nama može jedino izvana netko određivati ili prosuđivati što je pravedno i što nije. Faktografija jeste sasvim drukčija. Čak je Mladen Bajić u svom izvješću u Saboru 2001. ili 2. godine podnio izvješće u kojem stoji da je od 1991. do 2001. godine zbog zločina u agresiji na Hrvatsku osuđeno 726 osoba, a zbog zlodjela koji su počinili hrvatske snage ili civili u obrani osuđeno je 1492 osobe. To je samo dokaz koliko je taj pravni sustav funkcionirao i da takva argumentacija se nije mogla, da se ona krivotvorila, da bi se isporučivalo. S druge strane, imate Mesićevo svjedočenje u Hagu. Slobodan je govorio ovdje pa je rekao da bi, ne znam da li danas ili jučer, da bi Mesić trebao ući u Guinnessovu knjigu rekorda, jer nema toga predsjednika države koji je govori protiv svojih branitelja. Ili ne pitajući za njihovo zdravlje, nego govori to što govori. Ali nema toga primjera u povijesti da jedan predsjednik svjedoči protiv svojih generala i to lažno. Nije problem svjedočiti.